mjera. Stavljamo izvan snage gotovo sve odluke stožera koje se tiču svih dosadašnjih ograničenja. Ostaje samo obveza korištenja maske za zaposlenike i pacijente u zdravstvenom sustavu i zaposlenike ustanova socijalne skrbi koje pružaju uslugu smještaja za starije osobe i osobe s invaliditetom, kao i za posjetitelje korisnicima. Druga odluka koja će ostati na snazi je odluka o privremenom ograničavanju prelaska, ali kao što ste mogli i sada čuti, i ona po bitno olakšanim kriterijama. A u okolnostima koje su trenutno procijenjene okolnostima nižeg rizika, daje se samo preporuka za korištenje medicinskih maski ili maski za lice. Je njihova primjena obvezna, ovisiti o individualnoj procjeni i odgovornosti pojedinca, a ne o nadziranju i zapriječenim sankcijama. Koristiti samo u zdravstvenom sustavu i kad je u pitanju smještaj u socijali, ali o tome će donijeti odluku nadležni ministar zdravstva i za sektor zdravstva, kao i za sektor socijale. Evo, to bi bilo otprilike to ukratko, a sad počneš. Civilne, da, Roma. Može ovo smisliti.